Evropski parlament večeras raspravlja i o izborima u Srbiji. Posmatračka misija CRTA tvrdi teške manipulacije biračkim spiskom. Mnogi građani istovremeno prijavljavani u više gradova, pa i država. Beograd strahuje od eventualne odluke Prištine o ukidanju platnog prometa. Počinje Marker. Dobroveče. Tačno mesec dana od izbora postizborna kriza čini se sve veća. Žalbama i prigovorima najveća opoziciona koalicija pokušava kroz institucije da dokaže da je prekrojena izborna volja građana, a domaći posmatrači iznose sve više primjera koji, kažu, dokazuju težak izborni inženjering. Sa onim što se dešavalo uoči na dan izbora, opozicija redovno obaveštava i međunarodnu zajednicu, a izbori u Srbiji tema su i u Evropskom parlamentu. U međuvremenu, ispod radara sa margina foruma u Davosu stiže najava da bi Priština mogla da ukine platni promet sa centralnom Srbijom. Koliko ćemo ceh platiti? Svi zajedno. U Evropskom parlamentu uskoro počinje rasprava o situaciji u Srbiji posle decembarskih izbora. 19 evroparlamentaraca se prijavilo da govori, a među njima i izvestilac za Srbiju Vladimir Bilčík. Upravo je on insistirao da Evropski parlament usvoji rezoluciju tek nakon što OEPS-ova misija objavi konačni izveštaj o izborima. Međutim, uoči večerašnje rasprave poručuje da je važno da nova Skupština i vlada počnu da rade, što je pre moguće, jer, kako kaže, Srbija može da napreduje samo ako ima funkcionalne institucije zasnovane na novoj parlamentarnoj većini. Za mene je najvažnije da se držimo činjenica koliko god je to moguće. Izdali smo vrlo jasno zajedničko saopštenje svih poslanika koji su posmatrali izbore u Srbiji. Imali smo zajedničke preliminarne zaključke OEPS-ove misije i mislim da bi bilo najbolje da imamo diskusiju o činjenicama o tome šta se dešava na terenu na osnovu konačnog izveštaja misije OEPS-a, koji očekujem da bude objavljen u narednim nedeljama. Nadam se da će taj izveštaj biti objavljen što pre i predstavljaće veliku pomoć kako bi se diskutovalo o činjenicama, a ne politički debatovalo. Koliko stav evropskih poslanika može da utiče na vlasti u Beogradu i da li će oni posredovati u rešavanju postizborne krize, za Marker govori Bojana Selaković, koordinatorka Nacionalnog konventa o Evropskoj uniji. Dobroveče, hvala što govorite za Marker. Dobroveče, hvala na pozivu. Šta vi očekujete od večerašnje rasprave, s obzirom na to da smo čuli različite tonove u posljednjih mesec dana? Očekujem da će svakako ta rasprava obilovati različitim informacijama koje trenutno imaju oni parlamentarci koji su negde još praktično od dana nakon izbora u Srbiji tvrdili da su postojale određene nepravilnosti, neki su im i lično svedočili i da će to na neki način u raspravi koja se bude dešavala u Evropskom parlamentu verovatno dobiti neku dodatnu težinu. Svakako ono što je negde najavljeno i što sada znamo, a nastavak je ove diskusije i vrlo je važno za sve nas ovde, jeste činjenica da ćemo početkom narednog meseca na narednoj sesiji imati i rezoluciju koja će se ticati izbora, tako da sve ono što ćemo verovatno imati priliku da čujemo večeras, čini mi se da će u većoj meri, imajući u vidu kako je izgledalo to glasanje za stavljanje uopšte ove teme na dnevni red, zapravo više ići na stranu i da ćemo imati priliku da čujemo više onih koji su više ubeđeni u to da je izborni proces u Srbiji bio vrlo kompromitovan, te da to jednostavno nije nešto što se sme očekivati od zemlje koja je kandidat za članstvo. Kakve će biti reakcije na to kasnije vidjet ćemo. Mi smo i do sada imali priliku da vidimo da kada god je Srbija bila na dnevnom redu u Evropskom parlamentu, čak i kada su se određene rezolucije nakon toga donosile u parlamentu, da vlast nije bila preterano zabrinuta, imajući u vidu ono što jeste činjenica, a to je da sve ono što dođe iz Evropskog parlamenta nema tu takozvanu izvršnu snagu kao što bi imale odluke Evropske komisije, ali ono što je važno za građane Srbije da znaju jeste da to svakako po reputaciju Srbije i po reputaciju njenog statusa u procesu evropskih integracija nikako nije dobro. A Vladimir Bilčík je insistirao da se rezolucija usvoji tek nakon što ODIHR objavi konačan izveštaj posmatračke misije. Da li taj izveštaj može da utiče na to da se otklone neregularnosti i da se izbori u Beogradu ponove ili, kako to opozicija traži, ponište? Vrlo će zavisiti od toga kada će izveštaj biti objavljen. Mi smo videli da je već tu došlo do određenih iznimki kad su u pitanju rokovi koje inače ODIHR primenjuje i da će izveštaj biti pripremljen u daleko kraćem roku nego što je to uobičajeno slučaj. Ali rekao je za tek nekoliko nedelja, je li tako? Da. Predstavljaće neku vrstu pritiska. Šta će se umeđu vremenu dešavati na unutrašnjem planu, to zavisi od aktera, pre svega predstavnika opozicije u Srbiji. Dakle, da li će se vršiti određeni dodatni pritisak do isteka svih rokova za sva moguća pravna sredstva koja su tu na raspolaganju, uključujući i žalbu Ustavnom sudu. Mi vidimo da, za razliku od, recimo, prethodnih izbora, ono što dolazi od strane vladajuće većine sada jeste to neko ubrzavanje procesa i konstituisanja parlamenta i formiranja vlade, verovatno da bi se na neki način smanjio taj manevarski prostor za dodatni pritisak. Čak i ako ne bude to uticalo formalno pravno na rezultate izbora i na neke radnje koje će se preduzimati još uvek u okviru ovog ciklusa, ja sam sasvim sigurna da je ovo sada jedna crvena linija koja je pređena u smislu onoga što nas očekuje za naredne izbore i da čak i ako ne bude uticalo na ove izbore, ja verujem da kada budemo govorili o ovim sljedećim izborima koji nam vrlo brzo predstoje i uslovima u kojima će se oni realizovati, ODIHR-ov izveštaj će biti vrlo važan i verujem da će onda tu i akteri iz opozicije insistirati na doslednoj primjeni svih tih preporuka. Ali evo, recimo, predsjednik Vučić danas kaže da nema problem sa večerašnjom raspravom. Predsjednica vlade u tehničkom mandatu, Ana Brnabić, je u nekoliko navrata kritikovala izjave posmatrača iz Evropskog parlamenta, tvrdeći da pojedini krše kodeks ODIHR-a. Da li se onda naslućuje odnos koji će Beograd imati i prema raspravi i prema ovoj rezoluciji evroparlamentaraca? Tako je, i ja bih rekla da to nije ništa neočekivano, imajući u vidu da smo imali slične reakcije i na prethodne rezolucije koje su se ticale Srbije, pre svega stanja demokratije, vladavine prava, pa i odnosa prema Kosovu. I jednostavno primećuje se u retorici taj jedan trend napadanja, osporavanja, čak i, da kažem, napada po osnovu nekog rušenja reputacije i kredibiliteta onih koji su u tome učestvovali. Ja bih rekla da to sada prelazi u jedan prepoznatljiv stil ovde visokih funkcionera u Srbiji. I čini mi se da je to negde te prve reakcije nakon onog preliminarnog izveštaja i svega što smo imali priliku da čujemo od ljudi koji su direktno bili u toj posmatračkoj misiji, negde možda i dovelo do toga da postoji, dakle, sad ta jedna nesporna većina koja je tražila da se o tome u Evropskom parlamentu govori na ovaj način. Ono što jeste manevarski prostor za vlast i čega su oni vrlo dobro svesni, jeste činjenica da je pažnja evropskih poslanika, a i bilo kojih drugih aktera u Briselu još vrlo ograničeno vreme može biti fokusirana na Srbiju i na region uopšte, imajući u vidu da vrlo brzo se očekuje i početak predizbornih aktivnosti za izbore u Evropskom parlamentu i da predstoji novi sastav Evropskog parlamenta, i čini mi se da tu negde se možda i kupuje vreme dok se ne bude videlo kako će izgledati budući parlament, buduća komisija, kakva će tu većina biti, koje političke grupacije će imati većinu i kakve relacije sa njima imaju stranke iz Srbije. I za kraj, gospođo Selaković, da li vi verujete u dijalog uz međunarodno posredovanje? Kada je u pitanju dijalog uz međunarodno posredovanje, mi smo već imali priliku da vidimo kako je to izgledalo po pitanju izbornih uslova za one prethodne izbore. I ono što jeste činjenica, negde taj dijalog kao takav, u takvom formatu, nije pokazao nikakav rezultat. Međutim, ako poredimo reakcije i negde pozicije onih koji su u tom trenutku u ime Evropske unije i učestvovali i na neki način bili zainteresovani za tu vrstu dijaloga, i ono što mi vidimo sada, ta retorika je značajno promenjena i odnos prema onome što se u Srbiji dešava je značajno promenjen. Ono što je sasvim sigurno jeste da sa takvim instrumentima i takvim mehanizmima koje smo već probali, očigledno ne može da dođe do rezultata koji bi zadovoljio obe strane. Sa treće strane, opet, i Evropski parlament i Evropska komisija imaju na raspolaganju čitav set nekih drugih mehanizama koji su već i ranije na neki način implementirani, čak i ovde u neposrednom susedstvu Srbije, koji su doveli do toga da se zaista dese vrlo suštinske i esencijalne promene kada su u pitanju pre svega izborni uslovi i način funkcionisanja u nekim zemljama. Tu pre svega mislim na Pribeov izveštaj koji je doveo do toga da se prosto promeni na jedan suštinski način celokupna predizborna klima u Makedoniji, a izbori koji su desili na taj način doveli su do smene režima Nikole Grujevskog. Da li će se tome pribeći, to ćemo morati da sačekamo definitivno, ne tako kratko, upravo iz ovog razloga koga sam navela ranije, zbog toga što svakako ovo je sada, su nekako neke završne aktivnosti ovog saziva Evropskog parlamenta i Evropske komisije, i ne verujem da do jeseni će biti realno da se neko na bilo koji ozbiljni ili dublji način bavi Srbijom. Hvala vam najlepše na vremenu i na razgovoru. Hvala vama. Za Marker je govorila koordinatorka Nacionalnog konventa o Evropskoj uniji Bojana Selaković. Izbori su i mesec dana po njihovom održavanju glavna tema u Srbiji. Republička izborna komisija odbila je danas kao neosnovan prigovor liste Srbija protiv nasilja na ukupan izveštaj o rezultatima izbora od 12. januara koji je objavljen u Službenom glasniku i u kojem se traži poništavanje izbora. Posmatračka misija CRTA objavila je novu analizu u kojoj navodi da ima dodatne dokaze da je u Srbiji organizovan izborni inženjering. CRTA tvrdi da su brojni građani istovremeno bili prijavljeni u više gradova, pa i država, kao i da je na stotine birača bilo prijavljeno na adresama na kojima su nedovršeni objekti. Institucija poziva da sve to ispitaju, a Ministarstvo za državnu upravu i lokalnu samoupravu da objavi dodatne podatke iz biračkog spiska. Iz ministarstva, međutim, nema nikakvog odgovora koji bi uklonio sumnje u ispravnost biračkog spiska i prekrajanje izborne volje građana. Više stotina birača imalo je na izborima u decembru pravo da glasa na više mesta u Srbiji, pokazuje uzorak na kojem se temelji nova analiza posmatračke misije CRTA. Tako se, na primjer, u analizi navodi da je jedna sedmočlana porodica bila prijavljena na čak 7 biračkih mesta širom Srbije. Nalaz koji kaže da postoje izvesna tehnička brljanja po biračkom spisku, gde mi nalazimo velike grupe birača da su klonirana ili kopirana na više biračkih mesta svuda po Srbiji, što za izbore 2022. što za izbore parlamentarne 2023. I pričamo o istoj grupi birača koja se može pronaći na 7 biračkih mesta u 22. i na 2 biračka mesta u 23. To su 3 biračka mesta u Kraljevu, 3 biračka mesta u Čačku i 1 biračko mesto u Velikoj Plani. Neke od tih ljudi koji se nalaze na tom spisku nalazimo sada prijavljenih za glasanje na lokalnim izborima u Beogradu su raštrkani skoro svuda po Beogradu. Analiza CRTE potvrđuje i ranije objavljene podatke da je više stotina birača prijavljivano na adresama na kojima su neuslovni objekti za život. Jedan od primjera je i nedovršena zgrada u Danijelovoj 9 u Beogradu, gde je prema bazi podataka koju je objavio portal Istinomer prijavljeno 129 birača. Ukrštanjem tih podataka CRTA je utvrdila da je veliki broj birača koji navodno žive u tom objektu bio prijavljen za glasanje na beogradskim izborima, ali da su za parlamentarne izbore prijavljeni na brojnim mestima u Bosni i Hercegovini. Analiza pokazuje i da 96% birača sa te adrese nije imalo prebivalište u glavnom gradu pre aprilskih izbora 2022. odnosno da su u Beogradu prijavljeni između 2 izborna ciklusa. U ovom konkretnom slučaju otkrili smo 680 imena koji su kopirani. Ali druge analize koje radimo i koje će biti objavljene u našem završnom izveštaju, koji će biti objavljen za nekoliko dana, će napadati, da kažemo, ovaj problem sa nekoliko strana i pokazat će iz više različitih izvora da je reč o velikom zamahu koji svakako uključuje određeni broj nekoliko desetina hiljada ljudi za koje mi možemo da tvrdimo da su učestvovali u ovom prekrajanju izborne volje građana Beograda. Na pitanje Insajdera da li će istražiti navode o prijavljivanju istih birača u više gradova i država, kao i da li će objaviti dodatne podatke o biračkom spisku kojima bi bile otklonjene sumnje, iz Ministarstva državne uprave i lokalne samouprave nismo dobili odgovor. Organizacija CRTA poziva ministarstvo da objavi podatke o broju prijavljenih birača po domaćinstvu, ali najavljuje da će sve prikupljene informacije dostaviti nadležnim institucijama. I dalje nema odgovora zbog čega prvi broj službenog lista grada Beograda, u kojem je trebalo da se nađe izveštaj sa izbornim rezultatima, nije objavljen na zvaničnom sajtu. U odgovoru urednice službenog lista članovima Gradske izborne komisije samo se navodi da prvi broj i dalje nije završen. Međutim, na pitanje Insajdera zbog čega je to tako, odgovora nema. Na sajtu službenog lista Beograda u 2024. godini objavljen je samo jedan broj, i to pod brojem 2. Broj 1 još nije završen, ali bi trebalo da bude objavljen najkasnije sutra 18. januara. Na njemu će međutim datum biti 3. januar i nosit će broj 1, iako će zapravo biti objavljen tek posle drugog broja. To se navodi u odgovoru urednice službenog lista članovima Gradske izborne komisije iz koalicije Srbija protiv nasilja. Na pitanje zašto prvi broj nije na vreme završen i zašto se pribegava antidatiranju iz službenog lista nismo dobili odgovor. Ono što je problematično jeste što se iz tog maila koji smo mi dobili zapravo vidi da gradska uprava, odnosno organi grada Beograda, ne vide nikakav problem u tome da se antidatiraju službena glasila. Da se kaže da će biti objavljen i to sa datumom u prošlosti. Dakle, to je zabranjeno po svim pravnim pravilima. Mi u krajnjoj liniji ne znamo šta će se sve naći u tom broju 1. Dakle, mi znamo jer nam je rečeno da će tu biti izveštaj o rezultatima glasanja. Ali ko zna, možda je grad Beograd prodao neku imovinu, jel? Možda je doneo odluku da nešto drugo uradi, jel? Možda je, dakle, posledice toga mogu da budu dalekosežne. Prema zakonu o objavljivanju zakona i drugih propisa, ti pravni akti objavljuju se u službenim glasilima po nalogu njihovog donosioca. Zato smo pitali Gradsku izbornu komisiju da li su izdali nalog za objavljivanje izveštaja o rezultatima izbora. Međutim, ni iz GIK-a nema odgovora. Službena glasila sva, sad službeni glasnik na nivou Republike, pa imate službeni list na nivou pokrajine, svaka opština i grad u krajnjoj liniji manje više ima svoje službeno glasilo i zna se šta se u njima objavljuje. Dakle, u skladu sa zakonom i sa nekim drugim aktima i onda zapravo oni koji, da kažemo, rade u službenom glasilu postupaju po nalogu onih koji su donosioci tih akata. Ali ne oslobađa to odgovornost onoga ko uređuje službeni list, odnosno ko radi u tom delu administracije, s obzirom na to da se zna valjda da brojevi idu od 1 do 10 određenim redosledom i tako dalje, i da prosto službena glasila mogu nositi onaj datum kada su zaista objavljena. Iako se u javnosti sumnja da bi takav potez službenog lista Beograda mogao da oteža podnošenje žalbe koalicije Srbija protiv nasilja Ustavnom sudu, sagovornica Markera kaže da je izvesno da će žalbu na izborne rezultate podneti blagovremeno, te da antidatiranje prvog broja službenog lista zakonski ne može da ih spreči u tome. Ni studentski izbori ne mogu da prođu bez tenzija. I da, imaju veze sa politikom. Izbor studenta prorektora Univerziteta u Beogradu, koji najčešće prolazi ispod radara posljednjih nedelja, je u fokusu javnosti. Situacija je kulminirala sinoć, kada su akademci iz organizacije Borba došli u rektorat na sednicu na kojoj je trebalo da bude izabran student prorektor. Razlog kandidatkinja je bila studentkinja koja se dovodi u vezu sa nevladinom organizacijom, u čijim su prostorijama tokom predizborne kampanje deljene dnevnice zaposlenima u call centru SNS-a. Sa protesta ispred Republičke izborne komisije na kojem se tražilo poništavanje izbora, grupa studenta uputila se ka rektoratu kako bi spriječila izbor studenta prorektora. Studentkinja prorektorka Ana Gračić bila je jedina poznata kandidatkinja. Ta sednica je bila otvorena za javnost i mi smo kao studenti došli da ispratimo i vidimo zapravo da li će ona opet biti izglasana. Međutim, ono što je zanimljivo jeste da je ta sednica kasnila jedno dobrih pola sata. Delegati su u jednom trenutku izašli, jedna grupa delegata je izašla sa te sednice i vrlo brzo nakon toga je došao predsjednik Univerzitetskog parlamenta i rekao da se sednica otkazuje zato što navodno nije bilo kvoruma. Studentkinja prorektorka Ana Grčić nije odgovorila na pozive i poruke insajdera. Svoju skoru povezanost sa nevladinom organizacijom CEROB demantovala je početkom decembra. Tada je navela da je potpredsjednica te organizacije bila pre 2 godine, a da potom nije obavljala tu funkciju. S obzirom na to da su se moje obaveze na poziciji studenta prorektora Univerziteta u Beogradu povećavale, nisam svoje aktivnosti lično nastavila u studentskim i omladinskim organizacijama, te ulogu potpredsjednika više nisam obavljala. Posle odlaganja sednice, student prorektor Univerziteta u Beogradu sinoć nije izabran. Ne zna se, međutim, da li je Ana Gračić imala protiv kandidata. Za sada je ona kandidatkinja zato što je već imala jedan mandat, ali na sednici je svako trebalo da se vidi da li ima nekog protiv kandidata. Odnosno, na toj sednici se zapravo kandiduju drugi kandidati, pošto nismo dočekali početak sednice i ona uopšte sednica nije ni mogla da zapravo krene i da mi vidimo koji su to protiv kandidati. Mi to još uvek ne znamo i znamo nezvanično da postoje neki protiv kandidati, ali u tom kontekstu je nama zapravo najvažnije da vidimo da li će se ona de facto, koliko ja znam, ima većinu. Iz organizacije Borba ističu da predstavnici studenta moraju da se pridržavaju integriteta i kredibiliteta koji postoji u okviru univerziteta i da, naglašavaju, moraju da budu studentski, a ne predstavnici interesa političkih stranaka. Još jedna studentkinja, Ana Ćurić, koja se na snimcima CINS-a vidi kako isplaćuje dnevnice u prostorijama nevladine organizacije CEROB za rad u call centru Srpske napredne stranke, podnela je ostavku na mesto delegata u Studentskom parlamentu Univerziteta u Beogradu. Na marginama Svetskog ekonomskog foruma u Davosu predsjednik Srbije se sastao sa evropskim posrednikom za dijalog Beograda i Prištine. Aleksandar Vučić kaže da je sa Miroslavom Lajčakom razgovarao o situaciji na Kosovu i Metohiji i pretnjama sa kojima se Srbi svakodnevno suočavaju, a koje ugrožavaju i mir i stabilnost regiona. Predsjednik Srbije je upozorio da Priština svojim potezima dovodi u pitanje sve što je do sada postignuto u procesu normalizacije odnosa. Od još jednog poteza Prištine koji bi unazadio odnose strahuje se u Beogradu. Da Beograd strepi da će Priština ukinuti platni promet Kosova i Metohije sa centralnom Srbijom, predsjednik Srbije prenao je evropskom posredniku. Kako kaže, Albin Kurti želi da obustavi isplatu plata i penzija srpskim državljanima na Kosovo i Metohiji, što bi ocenjuje značilo još veći odlazak ljudi iz pokrajine. Pored toga, jedina banka koja uz poštu i poštansku štedionicu radi po srpskom bankarskom sistemu najavila je zatvaranje filijala na Kosovu i Metohiji. Zabrinutost zbog najave ukidanja platnog prometa sa centralnom Srbijom dodatno povećava odluka NLB Komercijalne banke da do kraja ovog meseca zatvori 9 ekspozitura na Kosovu i Metohiji. Klijenti te banke koji žive južno od Ibra od 1. februara moraće do Kuršumlije, a klijenti sa severa u Rašku. Nakon pažljive analize ključnih poslovnih kriterijuma, NLB Komercijalna banka je donela odluku da ekspozitura u Zvečanu, Kralja Milutina 52, prestane sa radom 31. januara 2024. godine. NLB Komercijalna banka, ali ni Narodna banka Srbije nisu odgovorile na pitanje insajdera o razlozima zatvaranja ekspozitura. Građani imaju svoje viđenje. Odluku o zatvaranju 10 ekspozitura Komercijalne banke, NLB banke na Kosovu koja je do sada funkcionisala u okviru bankarskog sistema Srbije, građanstvo doživljava na jedini mogući način, a to je kao raskidanje, neopozivo raskidanje još jedne niti koji ih vezuje sa njihovom maticom. Tu imamo još jednu vrlo važnu stvar, a to je 38 zaposlenih koji, kako saznajemo, su dobili eventualnu mogućnost da uzmu stimulativnu otpremninu i da njihov radni angažman sa ovom bankom bude prekinut. Da Priština razmatra ukidanje platnog prometa sa centralnom Srbijom obelodanio je u Davosu predsjednik Srbije, koji je posljednji direktni susret sa kosovskim premijerom imao u septembru u Briselu. Najava koju dobijamo iz Prištine da su spremne da razmatraju ukidanje platnog prometa sa centralnom Srbijom, odnosno da zabrane upotrebu dinara, da upadaju u poštansku štedionicu, u naše pošte, u južnoj srpskoj pokrajini ne samo da nas zabrinjava, već dovodi u pitanje sve procese i normalizacije, dijaloga i svega drugog. Pošta i poštanska štedionica koje imaju filijale na Kosovu i Metohiji također nisu odgovorile na pitanje insajdera da li imaju najave o ukidanju platnog prometa. Predsjednica vlade Srbije u tehničkom mandatu potvrdila je predsjednikova saznanja bez objašnjenja šta u tom slučaju Beograd može da uradi. Naše je da čuvamo mir i stabilnost, ali svakako također da čuvamo interese srpskog naroda na Kosovu i Metohiji. Predsjednik Aleksandar Vučić to radi na najbolji mogući način. Mi u vladi Republike Srbije i uz veliku, naravno, ogromnu podršku i Srpske liste na Kosovu i Metohiji, čitavog našeg naroda na Kosovu i Metohiji pomažemo i nadam se da će se to ipak završiti na neki razuman i racionalan način, da neće doći do ukidanja platnog prometa, ali teški dani su tu pred nama. A između strepnje Beograda i mogućih poteza Prištine, Srbi na Kosovu i Metohiji. Mi smo do sada naučili jednu vrlo važnu stvar, a to je da Priština može šta god hoće. I ako to u jednom trenutku iz bilo kog razloga proceni da je za nju korisno, ona će to definitivno učiniti, doneti takvu odluku, onda je bez problema isprovesti i to bez neke velike, da kažemo, bez nekog velikog potresa u međunarodnoj zajednici, kao što su i do sada sve njihove čak i mnogo ozbiljnije odluke prolazile, a sa druge strane shvatamo da je Beograd i njegova pozicija u tom pregovaračkom angažmanu prilično uzdrmana i prilično labava bez podrške međunarodne zajednice. U većini prodavnica, restorana i ostalim ugostiteljskim objektima u srpskim sredinama na Kosovu i Metohiji do sada je bilo moguće plaćanje i u dinarima i u evrima. U albanskim sredinama se koristi evro, koji je zvanična valuta na Kosovu i Metohiji. O eventualnom ukidanju platnog prometa Kosova i Metohije sa centralnom Srbijom Jugoslav Ćosić razgovaraće sa Milovanom Drecunom u Insider intervjuu večeras od 21 sat. A u severnom delu Kosovske Mitrovice i Leposaviću počelo je potpisivanje peticije za smenu predsjednika opština. Da bi gradonačelnici Albanci bili opozvani, potrebno je da se za to izjasni 20% birača. Odziv je za sada veliki. Vanrednim izborima prošlog aprila koje su Srbi bojkotovali i na kojima su Albanci postali gradonačelnici u opštinama Zvečan i Zubin Potok prethodile su kolektivne ostavke Srba u svim kosovskim institucijama. Da bi se tenzije smirile, Evropska unija tražila je od kosovske vlade da se raspišu novi izbori. 12 rudara Trepče iz Starog trga je povređeno, od kojih dvojica teže kada je došlo do hemijskog curenja sumporne kiseline. Tri osobe koje su povređene u jučerašnjoj eksploziji u Kruševačkoj fabrici Trajal stabilno su i van životne opasnosti, kažu u opštoj bolnici u Kruševcu. Zdravstveno stanje četvrte povređene osobe koja je prebačena na VMA također se stabilizuje. Ovo Marker sledi Marker razgovor u kojem se Senka Vlatković-Odović razgovara sa profesorom Filozofskog fakulteta Aleksandrom Bautsalom, psihologom. Gledajte Insajder televiziju.